Iz izvješća svih službi koje djeluju unutar stožera jasno je da se situacija polako ali sigurno popravlja. Najviše tome doprinosi činjenica da vodostaj Save opada centimetar do dva po satu, ali situacija je još uvijek daleko od sigurne. Zbog velikog pritiska vode i dalje dolazi do procjeđivanja nasipa na mnogim točkama u Brodsko-posavskoj županiji. Tijekom noći smo imali isto tako jako puno intervencija, sanacija kvašenja onih bubrega na nasipima na lokacijama u Šamcu, Opresacima, Dubočcu, Sikirevcima, Svilaju, Novom Gradu, Klakaru, Zbjegu, Dubočcu, Kobašu. Negdje 20 sigurno takvih intervencija. I na cijeloj dužini od svih 115 km nasipa isto tako puno intervencija, nekih 50 izrađenih negativnih zdenaca. Znači, procjeđivanje kroz nasip je i dalje vrlo intenzivno. Što se tiče ulice Stjepana Radića, tu su oni radovi koje smo predvidjeli pri kraju, ali i tamo se isto pojavljuju ti izvori, pa saniramo te zdenice. Tamo je određen najveći dio posla oko utvrđivanja donjeg dijela nasipa, ali konstantno se prati njegovo stanje i intervenira u slučaju procjeđivanja. Zbog toga je odlučeno da se dio snaga Hrvatske vojske još uvijek zadrži u Slavonskom Brodu iz preventivnih razloga. Sinoć je i najveći dio volontera pušten na zasluženi odmor, a na nasipu su ostale potrebne snage i lokalno stanovništvo. Ostalo je 80 do 100 ljudi plus ovi domaći koji su tamo u kućama, koji su pratili stanje na terenu. Osim onih sitnih intervencija, pojavljivanja malih izvora, i to nije bilo problema. Stožer je stoga donio odluku da i dalje na snazi ostaje izvanredno stanje. Hrvatske vode ostavljaju izvanredne mjere obrane od poplava. Na temelju toga mi moramo ostaviti izvanredno stanje i mislim da je to dobro. Bilo bi velika greška da se, ne daj Bože, evakuirani ljudi vrate pa da se onda nešto dogodi, onda bi to bilo doista loše. Na temelju toga i zbog cijele situacije ništa se neće dogoditi. Za jedan dan mi smo donijeli odluku da ostane, znači, izvanredno stanje i da sutra isto na području cijele Brodsko-posavske županije nema škole. I evo, sutra će se ponovo zasjedati stožer, vidjet ćemo procjenu stanja. Ukoliko sutra stanje bude bolje, ono i definitivno ide ka boljem stanju, ali ukoliko budu uvjeti takvi, onda će gradski i općinski stožeri donijeti odluke, da županijski stožer može donijeti odluku da škole ima u četvrtak. Znači, sutra nema škole i ne rade vrtići na području grada Slavonskog Broda. U Crvenom križu ističu da u Podvinju i Brodskom Vinogorju evakuiranima ništa ne nedostaje, ali da su počeli napuštati prihvatne centre. Znači, jutros je došla informacija da je jedan broj ljudi počeo napuštati izmještajni centar u dom Podvinje i škola u Podvinje, samo inicijativno. Međutim, evo, i ovim putem bi ja zamolila sve ljude da ne shvate olako ovu situaciju, jer evo, opasnost i dalje je na snazi. Svi općinski i gradski stožeri ostaju na svojim dužnostima i nastavljaju sa svim aktivnostima oko osiguranja nasipa i praćenja stanja. Ono što se javlja s terena, zahtjevi od sad već općinskih stožera, da im nedostaje čizama, svjetiljki i takve opreme. Mi smo to zamolili donatore, sponzore koji se javljaju da i takve materijala nam pomognu. Ne znam da li šta takvog materijala stiglo u Crveni križ, nije ništa. Ponovit ćemo taj zahtjev prema van, da evo, tvrtke koje žele donirati, da doniraju takve opreme. Znači, treba i lopata i ostalih alata, treba radne odjeće i treba svjetiljki zbog noćnog promatranja nasipa. Što se vatrogasaca tiče, oni su glavninu posla na prioritetnim zadaćama uglavnom obavili, sada se već polako okreću saniranju šteta. Posebice je potreba u Slavonskom Šamcu zbog skupljanja vode u dvorištima. Pa evo, možda jedan prijedlog ili apel, ako možemo i kao stožer sada i doneti jednu odluku, da se uputi zahtjev, a može biti i temeljna zahtjeva stožera općina i gradova, da evo, pumpe za ove potrebe definitivno vatrogasne nisu za to niti namijenjene, niti imaju karakteristike, dakle, kapacitete da to mogu raditi. Pa ako možemo već sada planirati, jel ćemo, dakle, u ovoj drugoj fazi opet sukcesivno imati potrebu i za ovakvim aktivnostima. Dakle, još jednom prema Hrvatskim vodama,
da osiguramo bar za početak nekoliko pumpi, a u Šamac već ima kao takvu potrebu. Prema informacijama sa sjednice stožera ljudstva u Brodsko-posavskoj županiji ne nedostaje. Uz veliki broj dragovoljaca i lokalnog stanovništva te žurne i stručne službe, one koji žele pomoći upućuje se u susjednu Vukovarsko-srijemsku županiju. Imamo stalne ponude iz cijele Republike Hrvatske za pomoć za ovo naše područje. Budući da više nemamo tako velikih potreba, zahvaljujemo se udrugama i pojedincima, uzimamo njihove brojeve telefona, ukoliko bude trebalo da ćemo im se javiti, ali s obzirom da je stanje u Vukovaru puno teže, u Vukovarsko-srijemskoj županiji upućujemo ih na to područje ukoliko mogu ići. Sa sigurnosnog aspekta, unatoč kriznoj situaciji, u policiji ističu sve prolazi u najboljem redu. Policijski službenici su na terenu, mijenjaju se kroz turnose i kroz smjene, znači nema nikakvih problema što se tiče broja policijskih službenika, imamo dovoljno, iako je ravnateljstvo ponudilo ispomoć, mislim da za to nema potrebe. Što se tiče regulacije prometa, znači zatvaranja prometa ili otvaranja prometa, znači sve idemo u dogovoru sa stožerom, označava se propisnom prometnom signalizacijom, policijski službenici su na terenu, reguliraju promet, nije bilo nikakvih zaista problema, nastavljamo i dalje sa istim aktivnostima do daljnjeg. Međutim, određene negativnosti se pojavljuju na terenu, ponajviše širenje dezinformacija, poput one u miniranju nasipa na jednom dijelu kako bi se drugi spasio. Isto tako, bilo je puno raznih dojava da bi neko pustio vodu na području Migalovaca ili da bi neko pustio vodu u Radinje, ili ljudi su u Bebrini i u Klakaru išli braniti nasipe jer bi to bože neko srušio nasip da se spasi grad Slavonski Brod. Svaki čovjek, svaki život je isto bitan, isto vrijedan. Naravno da postoje neka područja koja su od posebnog rizika, ali sukladno tome se takva područja i brane, to sve govori struka. Ukoliko se primijete bilo kakve aktivnosti oko toga, neka se prijave ili službi 112 ili policiji. Međutim, molim vas, nema sustavnog rušenja nasipa da bi se bilo što obranilo, tako da evo, molim ljude da budu mirni i da ne nasjedaju na dezinformacije i provokacije. Sve odluke stožera s današnje sjednice, ukoliko ne bude nikakvih izvanrednih okolnosti, ostaju na snazi do sutra ujutro. Tada će se na novoj sjednici sukladno novim informacijama s terena razmotriti odluke o povratku evakuiranih njihovim domovima i nastavku nastave.